ja mislim, raširenijih sela. Svaka kuća je sve one jadne žene na ulazu tamo. Prestat ću školu da tako zamislimo. He's only where he's The second one. It's not the fourth one, honestly. But it has the same word. There was a little bit more That's not me. Sve, ljubav što je ljubav tam. Znači ovo kući desna koji je 7 godina, nakon čega su digli na sve u Bosni, gdje se dobro skala. Ovaj memorijalni centar Nikola Tesla postoji od 2006. godine, otvoren je povodom 150 godina rođenja Nikole Tesle. I prije otvaranja ovoga centra ovdje je bila Teslina rodna kuća, pravoslavna crkva apostola Petra i Pavla i ovdje smo imali gospodarski objekat, odnosno štalu. Glavni dio postava je smješten u Teslinu kuću i napravljeni su novi objekti, naša ispitna stanica koja je replika laboratorija Nikole Tesla iz Colorado Springsa i također se nalazi i jedna dvorana gdje posjetitelji mogu pogledati jedan film o Nikoli Tesli sa zanimljivim i uređenim igralištem za djecu, ali i odrasli se vole poigrati na njemu. Kao što sam i rekao, glavni dio postava je u kući, odnosno donji dio Tesline kuće je posvećen jedan povijesni pregled života i dijela Nikole Tesle, dok na tavanskom dijelu imamo neke od izuma Nikole Tesle. Dobi do umirovljenika, tako da ne mogu nešto određeno reći. Recimo 5. i 6. mjesec su organizirane učenički izleti, s tim da ima razno raznih udruga, fizičara, inovatora, tehničara. Evo baš i ovaj utorak ne posjetio Tesla Rally, znači bilo je negdje 50-60 vozila Tesla, znači vozila koja se pokreću isključivo električnom energijom. Tako da je od velikog značaja. Znači cijela ova sredina ima korist od ovog memorijalnog centra. 5, 530. To vam broj memorijalnog i odmah će vam znati jer je slobodan termin ili nije i sve jer... Legalno selo Buži, tu je neka udruga se isto osnovala, oni to isto nastoje da dignuti na veći nivo i to, ali što imaju kuće za iznajmljivanje bila ovako na 8 i nisu bile kuće. Ništa nije ni stradalo u Domovinskom ratu, ni sve je ostalo. S tim da mi smo krovište mijenjali tek prije 3 godine, znate kad se 2006. to je ostalo staro.